Dobrodošli, dragi ljubitelji prirode i planinari. Evo ga, danas idemo novi vrh, vrh broj 33, Zečak. Visok je 795 metara i nalazi se u regiji 6 Žumberačka gora po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza. Znači na Žumberku. Krećemo pokraj manjeg naselja sela Tihočaj na Žumberku u Zagrebačkoj županiji. Očekujemo lijepo vrijeme, druga polovica proljeća, znači temperature iznad 20 stupnjeva, trebalo bi biti jako lijepo. Evo sad kao uvijek da vidimo našu rutu koju ćemo hodati, pa krećemo. Pa da vidimo. Ruta, evo ga, vrh 33 Zečak, 795 metara. Planirano vrijeme hoda 16 minuta, udaljenost 718 metara, 20 metara uspona i 20 metara spuštanja. Vidite, super kratka ruta. Samo se ovdje malo popnemo. Krećemo pokraj sela naselja Tihočaj na Žumberku. Tu je još i selo Pavkoviće, znači mi ovdje negdje ćemo krenuti s ove ceste do vrha Zečak. Evo ga. Znači doći ćemo od preko Paljuga, ovdje iz Jastrebarskog, preko Paljuga, ovdje do Tihočaja i krećemo na uspon. Profil uspona 7, 8, 9, gotovo pa i nema, blagi uspon i kratko je. Većinom je planinski planinarski put, 718 metara. Evo ga. Nećemo više duljiti, idemo vidjeti gdje smo se to parkirali i da vidimo izlet na Zečak. Budući da je kratko, nemamo šta puno pričati. Evo, pa da vidimo gdje smo to stigli. Tu smo, stigli smo, evo, parkirali smo se. A dosta se vozite makadamskom cestom da bi stigli. Evo, ovdje smo se parkirali. I sad dalje mislim da se ne može s automobilom, tako da idemo pješke. Evo sad ćemo pokrenuti navigaciju kao i inače, pa ću vam pokazati, u biti mrvicu ćemo dalje hodati, što je i dalje ekstra kratko. Kao što sam rekao, možda jedan od najkraćih vrhova. Evo sad da pokrenemo navigaciju. Nadam se da me vidite. Tu smo. Evo vidite Zečak. Tu i znači sad idemo malo po ovom putu i onda skrećemo gore prema vrhu Zečak. 795 metara. Evo sad ćemo pokrenuti tu navigation. Nadam se da se vidi, malo sunce svijeti. Evo i krenuli smo. Sad će nam on još dodati malo. Idemo ovdje gore pokraj Raspela. Evo, možemo krenuti. Znači idemo ovdje pokraj Raspela i onda lijevo do vrha Zečak. Evo ovim tu putem, tu dalje nismo išli automobilom iako bi se možda i moglo. I vidimo se vjerojatno ili na livadi ili na vrhu. Ovdje odmah gdje smo krenuli se nalazi jedan znak, evo vidite, naš cilj je znači vrh Zečak, 795 metara, 10 minuta. Znači, umjesto 5 trebat će nam 10 minuta. Evo, pa idemo da vidimo kako izgleda vrh Zečak. Ovdje izlazimo na livadu i imamo evo predivan pogled prema, ne znam, Karlovcu, vjerojatno i Sisku. Pas nam laje. Osim nas vidi jedno divlje životinje ovdje. Stvarno nema baš puno. Evo. Vidite, nadam se da je dobar pogled. Znači to je pogled na neki jugoistok. A sad ovdje gore. Navodno trebao imati pogled na Svetu Geru,
i ne znam, još neke vrhove Žumberačkog i Samoborskog gora. Pa ćemo vidjeti dok dođemo gore. Evo, tamo već vidimo znak. Lijevo. Znači lijevo. Navodno lijevo po livadi. I onda smo na vrhu. Trebali bi biti gore za pet minuta. Evo neko povoj livadi. A ima čak put. Ovo ravno se vidi. Prvo vidjeti znak. Ja po ovom putu vjerujem nekako. Vidimo šta piše na znaku. Zidane pećine, pećno Tihoće. Selo Tihoće, 15 minuta. Vrh Japetić, planinarski dom, žitnica, Grabarak. A ovdje je Šimrak i Golubić i vrh Zečar, 10 minuta. 10. Vidjet ćemo da će biti 10. Sad idemo po ovoj livadi. Idemo je oznaku. Vidite, planinarsku. Pa idemo ovdje dalje. U livadi. Sve bolji pogod se otvara. Biće izgleda dobar pogod. Ja mislim zašto bi inače stavili ovaj kratki vrh. Ako nije predivan. Još jednom ovaj pogled. I sad se vidimo vjerojatno na vrhu. Da, mi evo nas! Na vjerojatno najkraćem vrhu do sad. Vidite, Zečak 795 metara, Jaskanski planinarski put, HPD Jastrebarsko. Imamo i kazalo, koliko je dokud. Ovdje je još jedan znak. Sjeno malo smeta. Ovdje se nalazi knjiga, možete se upisati. Znači, ako se volite upisivati, evo tu je za upis. KT 10 Zečak 795 metara Peke Scout. A ovdje se nalazi žit. Znači tu na kamenu. Nadam se da će se vidjeti, dosta je mračno. Evo tu se nalazi žik kojeg ćemo mi uzeti naravno. A vrh vam je ovako tu malo u grmlju, u šumarku. Znači sliva da uđemo ovdje u šumarak. Sad ću vam pokazati rutu. Ovdje malo zavjetrini. Tu stavim kameru. Evo ga, nadam se da se vidi. Vidite? Nalazimo se točno na vrhu Zečak. Evo ga, 795 metara. Vidite koliko smo prohodali, gotovo. Znači umjesto od ovdje do ovdje smo išli od ovdje do ovdje. Neznatno dulje. Sad smo na vrhu i još nam slijedi povratak i po ovoj cesti se vraćamo. I sad ćemo zajedno, evo ga, idemo pogledati. Ovdje tamo bi možda mogao biti neki pogled dobar. Znači ovo je drugi izlaz. Ovdje. Evo ga. Sad ćemo mi tu vidjeti. Se vidi. Tu je pogled. Pa, na koju je to stranu? Na istok. To moguće. Evo ga, vi samo pratite, ja ovdje hodam, tražim što bolju poziciju. Da bolje vidim. Ha. Kako je to istok, to bi trebao sjever biti. Ja sam čitao da je pogled na Svetu Geru. Uglavnom evo, ovo vam je pogled sa Zečaka. Slivade, sad ćemo vidjeti kompletnu panoramu. Znači panorama.
pravcu. Evo, i ovo je livada na kojoj se nalazi. A vrh je ovdje unutra. Sad ćete vidjeti, evo, u ovom šumarku. Vidite oznaku na drvu i unutra lijevo je vrh. A to je kao taj pogod. Kao taj pogod, idemo evo nakon panorame da vidimo još jedan. Imam boljeg, to je to. To bi vjerojatno trebalo biti jedan od tih vrhova. Bi trebalo biti Sveta Gera. Ovo su možda... Plešivica. Ko zna, neka komentira. Neka komentira je slobodno. Koje to vrhove upravo sad gledamo. I da li je ono tamo. Znači tu tamo u daljini. Da li je to Sveta Gera. Pa čak ima neki pogod, evo, pogod je dobar, pogod ne može se reći da je loš, ali moguće da je ono tamo Sljeme, gore vidimo da šiljač na vrhu. Da bi se tarira trebalo ovdje lijevo biti više. To sad špekuliramo, ko zna gdje je kod vrh. Ja inače nisam odavde, prvi put sam ovdje, tako da nisam siguran. Nema bolje. Kad idemo još je loši. Tragove možda je neko pronašao dobar pogod. Ako ništa drugo, bar ćete vidjeti ova naselja. Ovdje tamo je odešiljač, ono bi trebalo biti Sveta Gera. To je valjda to. Evo ga. Vidite, u sredini između ovog drveća, gore je odešiljač. To mora da je Sveta Gera. Vjerojatno dolje iz sela je još bolji pogod. Ovdje vidite selo. Spustimo. Tako. Ovdje se vidi selo. To bi pak moglo biti Tihoće. Toliko toga pretpostavljamo, ko zna. Da li je točno ili nije. Dalje ne idem. Znači ovo je pogled na sjever. Antene nekakve. Pogled je, ko zna da je savršena čista atmosfera, vidjelo bi se još i bolje, a i ovako se dobro vidi. Tu je naselje. Znači tamo smo vidjeli Svetu Geru, a ovdje na lijevu stranu, vraćamo se, je pogled na Karlovačko područje i Sisačko, znači na dolinu između Zagreba i Karlovca. To se sve vidi ovdje sa Zečaka. Dosta je u šumi, malo odvojeno od civilizacije, vjerojatno zato nema puno ljudi. Inače ovdje bi moglo biti puno ljudi jer je super mjesto, super odredište. Imamo takve poglede na sve strane. I sad ja uzmem žik i onda se vraćam, da ne odugovlačim s videom.
I to je to, uzeli smo žig. Evo sad ću vam pokazati. Vidite, zečak. 795 metara. I sad se vraćamo istim putem kojim smo i stigli. Ovdje kroz šumarak. Na livadu. I natrag prema selu Tihočaj. Evo ga ovuda. Vidite i stazu na livadi. Tamo gdje imamo pogotno. A vjerojatno Plešivicu. Idemo, vraćamo se. I na povratku opet se spuštamo ovom dolinom, livadom. I opet vidimo, evo, još ljepši pogled na, pa na ovu dolinu između Zagreba i Karlovca. I Siska. Vidite kolika je to dolina. Pogled je dobar, mogao bi biti još malo bolji da je zrak nešto čišći. Čak imamo i ovdje pogled na zapad. Vidite na zapad. I od tu se vide razne planine i masivi. Možda se čak od tu najljepše vidi Sveta Gera. Ali ne vidimo da Šiljač. Tako da ne znam. Ako neko zna, neko komentira. Evo pogled na zapad. I još jednom ovaj pogled na dolinu. Stvarno, lijep pogled. Znači, dođete lijepo ovdje na livadu, sjednete za vikend i odmarate. Niti ne trebate ići do vrha. Tu lijepo odmarate, piknik i gledate predivnu ovu dolinu. Spuštamo. Vidimo još možda ovdje se vidi bolje pogled na zapad. I još malo ovdje dolje po putu i stigli smo do automobila. E, tu se vidi Rašiljač. To mora da je Sveta Gera. Vidite, gore malo iznad ovaj mali vršić. Ne znam koliko se na kameri vidi, ovako uživo se dosta dobro vidi. Ovi su znakovi. Tu vam lijepo piše, Zečak 10 minuta. Ostale destinacije. I vraćamo se. I to je to, evo ga, vratili smo se. Obišli smo vrh Zečak. A jedan od najkraćih vrhova. Sad ćemo ovdje, tu smo se parkirali, sad ćemo zaustaviti rutu. Sad će nam htjeti ovo stajati. Još i neće, nekako ćemo uspjeti. Tako. Ovo mogu to s navigacijom. Tu smo, evo ga, o, vidite, crvena ruta, Zečak i natrag, se vidi, stop, finish and save, se zaključati hoće, hiking yes, skip, Zečak, evo ga. 28 minuta vrijeme hoda, 1,79 km, 3,9 km na sat smo hodali. Dosta smo slikali jer ima predivnih pogleda pa nam je to uzelo vrijeme. 50 metara uspona, 20 spuštanja, a to je 50-50. Evo vidite profil uspona. I to bi bilo to, Zečak obiđen, vrh ovdje sa Žumberačkog gorja. Ako vam je video bio zanimljiv, ako ste uživali u predivnim pogledima, lajkajte ovaj video, pretplatite se. Ono što je najvažnije, podijelite ga s prijateljima, pogotovo ako imate prijatelje planinare, neka i oni uživaju. Skupljamo fond za Južnu Hrvatsku i za Dalmaciju, znači obilazimo sve hrvatske vrhove, pa dosta je skupo dolje, otoci i to.
ne znam da li ćemo uspjeti ove godine, vjerojatno ništa, ova korona, ako uspijemo Velebit bit će super, ali eto, ako uspijemo, skupljamo fond za Južnu Hrvatsku, za Južne Dalmatinske otoke, da obiđemo u serijalu Svi hrvatski vrhovi, pa ako možete, ako ste u mogućnosti, možda donirati koju kunu ili euro, dolje link ispod videa. Ako ne možete, samo uživajte u videima i podijelite ih s prijateljima. Evo, to bi bilo to za danas i vidimo se u sljedećem videu.